pozdrav, dvije vježbe za imat ravan trbu, znači naš mali šlaufić. Idemo na prvu vježbu. Znači legnemo dole, stavimo nogu preko, znači na koljenu. Znači ista ruka je uz tijelo, ova ruka idemo iza glave i sa laktom idemo prema koljenu. I vratimo nazad, znači cijeli pokret. Prema koljenu i nazad. Ako diramo koljeno, bilo bi idealno, ako ne diramo, doći maksimalno. Gledaj da ne napravimo ovo, znači da koljeno bude što fiksno, nego samo da s laktom idemo prema koljenu. 10 do 15 ponavljanja jedna strana i onda 10 do 15 ponavljanja isto druga strana. Druga vježba, stojimo lijepo na laktove, možemo imati ruke čak ispod malo gujice, možemo malo šire, tako se ugodno osjećamo. Jedna noga je gore, druga je dole i naizmjenično idemo, mašemo lepezu gore, dole, što brže. Ovu vježbu možemo slobodno raditi od 30 pa plus ponavljanja. Može čak i na vrijeme, na 30-40 sekundi ili čak više. Probajte ove dvije vježbe pa recite kako vam je bilo.